vam kolegice i rekle, mi smo se također kao Klub socijaldemokrata odazvali ovome pozivu. Naime, od 24. veljače svijet u kojem živimo, a posebno Europa je potpuno drugačija i u takvom svjetlu sigurnosnih, ekonomskih, energetskih i ostalih ugroza, mislim da je dobro imati otvorenu komunikaciju sa vladom. Jedna vlada može izvještavati o nekim konkretnim mjerama i stvarima koje se dešavaju ne samo u Hrvatskoj, nego i na europskoj razini, a onda i sigurnosno u Ukrajini. U medijima i u javnosti je od pada drona, odnosno bespilotne letjelice, vladala kakofonija različitih informacija, poluinformacija, da ne kažem i dezinformacija. I mislim da je ovo dobar način da premijer izvijesti barem političku javnost, dakle mislim na oporbu, koje su činjenice koje su do sada utvrđene, s kojim saznanjima baratamo i da nas obavijesti o budućim radnjama vlade. Mi očekujemo da će nas premijer i dalje sazivati i na ovu temu, ali i na druge teme koje su vezane za krizu, dakle što se tiče energetskih pitanja, što se tiče ekonomskih pitanja, kao i svih drugih.